Dobro večer i dobrodošli u Dnevnik N1. Ja sam Igor Bobić, a ovo je Vijest dana. Žalac se u suzama još jedanput ispričala javnosti zbog nesreće i rekla da je zbog toga i vozačke koja je istekla prije skoro 3 godine ponudila ostavku. Za premijera je to samo nemar. Ona ostaje ministrica. U Dnevniku donosimo i ove priče. SDSS na izlaznim vratima koalicije prije konačne odluke žele razgovarati s premijerom i ostalim koalicijskim partnerima. Dan poslije izbora Milinović poziva HDZ da što prije nađe partnere. Plenković pršti od zadovoljstva, šef lokalnog SDP-a dao ostavku, Živi zid za fijasko krivi birače. Iz trećeg pokušaja smijenjena ravnateljica Zadarskog centra za socijalnu skrb. Djeca puštena iz bolnice neće više živjeti u istoj kući. Dan D za brodogradilišta. Vlada bi najkasnije tog dana trebala odlučiti hoće li se spašavati škverovi ili ne. Premijer dao naslutiti da je sve moguće. Tri dana trajala je neizvjesnost hoće li ministrica regionalnog razvoja Gabriela Žalac, koja je u subotu automobilom naletjela na djevojčicu vozeći pritom bez važeće vozačke dozvole, otići iz vlade. U očito koordiniranoj akciji koju oporba naziva igrokazom, prvo je ministrica izašla pred novinare i u suzama se još jedanput ispričala javnosti na događaju te činjenici da čak 3 godine nije poštovala zakone na koje je prisegnula, te objavila da je još u subotu premijeru dala mandat na raspolaganje. Nešto više od sat vremena kasnije, premijer je objavio da Žalac ostaje ministrica. Nema sumnje da joj je teško. Ja naprosto u subotu zbog šoka nisam bila u stanju vam dati izjavu. No od te subote u kojem je automobilom naletila na djevojčicu koja je cestu prelazila na neoznačenom prijelazu, ostalo je previše pitanja. Prije svega pitanje vozačke dozvole. Nisam ni znala da mi je istekla, to me uopće ne opravdava. Evo tu je moja vozačka dozvola koja je istekla, naime, 9.6.2016. godine. Ja je nosim ovako, nisam znala da je istekla. Premijeru sam već u subotu, odmah kad se to dogodilo, kad sam davala policijski iskaz o svemu što se dogodilo, ponudila naravno svoju ostavku. Svako dodatno objašnjenje vrlo je slično. Na policijskom uviđaju prometnu i vozačku dozvolu policajac je rekao da je ona istekla, ja to naprosto nisam znala jer je, evo, jednostavno ne otvaram. Iako njegova ministrica skoro 3 godine po Hrvatskoj vozi protuzakonito, političkom i moralnom odgovornošću, Andrej se Plenković i dalje ne da impresionirati. Ono što je propust sa produljenjem vozačke dozvole nije vrsta prekršaja za koju bi ja od nje tražio da napusti vladu. Na pitanje kakvu poruku građanima ove države vlada šalje kada tolerira kršenje zakona od onih koji bi trebali biti najbolji unutar jednog društva, Plenković odgovara. Banalizirate, gospodine Krešić, banalizirate, to nije dobro. Ajde objasnite samo kako banaliziram. Jednostavno ću vam objasniti, to što ona nije produljila vozačku dozvolu ne znači da ljudi ne trebaju produljivati vozačke dozvole. Ministrica je priznala da je to njen propust i da će taj propust ispraviti. Ona, kao i drugi građani Republike Hrvatske koji ne produljuje vozačku dozvolu, platit će prekršajnu kaznu. Naglašavam, prekršajnu kaznu što ona je učinila. Na novinare se naljutio i kada ga se pitalo o mogućoj evropskoj perspektivi Gabriele Žalac nakon ovoga. Odakle vam uopće te informacije? Kad ste vi čuli bilo koga meritornog da je tako nešto izgovorio? Ne, ali ja pitam vas, od koga ste vi to čuli? Ona to kaže, gospođa Žalac, ministrica Žalac. Čuli od mene. Ne, kad budete čuli od mene ko će biti povjerenik ili povjerenica, taj će biti. Hvala vam. A baš kao i njihov šef, u slučaju ministrice Žalac, apsolutno ništa sporno ne vide ni njezini stranački kolege. To isto može se dogoditi bilo kome od nas. Rekao sam, spram poznavajući dinamiku njenog radnog dana, mislim da joj je priča oko važeće dozvole bila daleko, daleko iza prioriteta kojima se u ovom trenutku kolegica Žalac bavi. Pa se postavlja pitanje. Što se treba dogoditi da ministar ili ministrica u Hrvatskoj zbog političke odgovornosti samoinicijativno podnesu neopozivu ostavku? U vladi Andreja Plenkovića za odgovorom na ovo pitanje još uvijek se traga. Hrvoje Krešić, N1 Zagreb.
Hrvoje Krešić čeka nas na Markovu trgu. Hrvoje, ministrica Gabrijela Žalac, vidimo, ostaje u vladi. Vidjet ćemo hoće li ove odgovore tražiti netko od koalicijskih partnera ipak na predstojećim sastancima oko njezine sudbine. Ostaje li u vladajućoj koaliciji SDSS? Da, to je najbolje pitanje. Pitanje koje se postavilo već prije nekoliko dana kada je Milorad Pupovac upravo u studiju N1 televizije u emisiji Novi dan rekao da više ne može opravdati samog sebe i da ne može za samog sebe naći opravdanje zašto bi bio dijelom vladajuće koalicije. U tih proteklih nekoliko dana čini se da je neko opravdanje za samog sebe uz pomoć svojih stranačkih kolega ipak smislio. Priču ima Elvir Mašanović. Prvi je rekao da stoji na crti koju neće prijeći da bi ostao na vlasti, a onda je Milorad Pupovac vješto izbjegao novinare poslavši kolege te nakon višesatne sjednice SDSS-a objave zaključke. Mi smo konstatirali da smo došli do krajnje granice do koje možemo ići kao stranka, da smo došli do crte koju ne možemo prijeći u svrhu obrane temeljnih demokratskih vrijednosti. To se prije svega odnosi na prava srpske nacionalne manjine. Predsjedništvo je ovlastilo predsjednika SDSS-a i klub zastupnika SDSS-a da o cjelokupnoj situaciji razgovara sa koalicionim partnerima, dakle onima koji čine dio vladajuće većine kojima je još uvijek stalo do navedenih vrijednosti. Nakon toga Milorad Pupovac izaći će sa svojom odlukom u javnost. Jasna poruka za Andreja Plenkovića koji ne djeluje pretjerano zabrinut. Ne, ali otvoren sam za razgovor o svim temama. Imamo puno tema koje se zbivaju na hrvatskoj političkoj sceni. O njima trebamo se i konzultirati, nalaziti rješenja oko kojih što više političkih aktora može stati. To je ono što je važno. U SDSS-u i dalje tajanstveni. Znači, prijedlog je koalicija. Evo, sve smo rekli u izjavi. No nije SDSS jedini. Predstavnik romske nacionalne manjine prijeti izlaskom iz koalicije. Ja se duboko nadam da to nije cilj i da to neće sigurno biti predlog vlade. Onog trenutka, ukoliko to bude bio predlog vlade, da se uvede vaučare za pripadnike romske nacionalne manjine, sigurno ću izići iz koalicije. Predstavnici manjina za sad prijete u prazno. Plenković za većinu ne brine, a očito ne brine ni za položaj nacionalnih manjina u Hrvatskoj, na što upozoravaju upravo oni koji mu drže tu većinu. Elvir Mešanović, N1 Zagreb. Što se dalje dakle treba očekivati odnosima unutar koalicije, kakva će biti pozicija SDSS-a, što o tome kažu drugi koalicijski partneri, te pogađa li ikoga unutar koalicije istinski ovo što se dogodilo sa ministricom Gabrijelom Žalac, ministricom koja je 2,5 godine vozila bez važeće vozačke dozvole, dok njeno ministarstvo recimo odbija projekte zbog krivo napisanog zareza. Da li to zaista uopće ikoga uzrujava u vladajućoj koaliciji ili će se svi grčevito držati svojih fotelja, pokazat će sutrašnji sastanak koalicije u 12 sati. Koji ćemo pratiti naravno na N1. Hvala Hrvoju Krešiću koji se javio s Markova trga. Premijer ima bar jednu brigu manje, a to je Ličko-senjska županija gdje je HDZ ispao relativni pobjednik i nije, kako se očekivalo, potučen od strane odmetnutog Darka Milinovića. No iako će Andrej Plenković reći da je HDZ pobijedio s ogromnom prednošću 35,4%, ipak je puno manje od 55,3% koliko je HDZ osvojio 2017. Razliku je uzeo upravo Milinović i HDZ će uskoro po prvi put u povijesti u toj županiji morati dogovarati koaliciju. SDP u Lici više ne postoji, a Živi zid za svoj fijasko krivi birače. Marijan Kustić napokon može odahnuti. S 13 zastupnika relativni je pobjednik bitke za Liku. Ono što bi ja sad ovdje izrekao, to je da je Hrvatska demokratska zajednica sa svojim koalicijskim partnerima pobijedila na ovim izborima za županijsku skupštinu Ličko-senjske županije.
Od 31 vijećnika 13 će biti HDZ-ove koalicije, a 2017. bilo ih je 18. Darko Milinović dobio je 7 mandata, 6 je vijećnika HSP-a, što je jedan manje nego što je Karlo Starčević osvojio stada nezavisnom listom. U skupštini će biti i 3 zastupnika liste Ante Dabe te 2 SDSS-a, a nema više SDP-a i HSLS-a. Najizgledniji je partner HDZ-a, HSP Karla Starčevića, što je danas za N1 televiziju prvi put potvrdio i Kustić. 4 liste biti koji su i prošli prag, tako? Znači imate... Svi vam dolaze u obzir? Pa mislim da je Karlo Starčević evo sad prvi s kim ćemo razgovarati. Mi moramo dobro sjesti, trijezne glave, razmisliti što i kako dalje i kojim putem krenuti. Do sada smo 25 godina išli pogrešnim putem, išli smo u pogrešnu pravcu i našli smo se tu gdje jesmo, u devastiranoj županiji, prepolovljenim stanovništvom i nemamo više snage izići iz ovoga ponora sami, bez pomoći Vlade Republike Hrvatske. Župan Darko Milinović trudi se ostaviti dojam da nije razočaran. Najavio je da će proračun predložiti već ovaj ili idući tjedan kako se ne bi gubilo vrijeme. Pitanje je samo koliko će on imati vremena. Mislite li da ćete biti župan do kraja ovog mandata od kako ste izabrani? To ovoga trenutka ne ovisi o meni. Dakle, ukoliko HDZ i HSP Karla Starčevića sruši proračun, ide se u nove izbore. Još vam jednom kažem, HDZ ima 7000, a oporba ima preko 10000 glasova. Dakle, u tom slučaju bi oporba dala župana, ali ne moram to biti ja, a mogu ja. Gradonačelnik Novalja Ante Dabo ne očekuje probleme u koaliciji HDZ-HSP. Iako HDZ nije njegova opcija, kaže bude li trebalo, bit će konstruktivan. Moji partneri i moji kolege gradonačelnici za sad nisu spremni. Što će biti, ja nikad u politici, nažalost, nikad ne možete reći nikad, ali bilo mi jako žao. Mogu osobno reći da nisam za rušenje i apsolutno ću naći i onaj zadnja tom snage ću uložiti u te napore da se svi urazume i da se postigne dogovor. Nakon što su 2 tjedna premijer i njegovi ministri obilazili Liku i obećavali projekte, Andrej Plenković je zadovoljan. Ne dopušta da mu se spomene pad postotka potpore HDZ-u u odnosu na 2017. Za njega je pobjeda apsolutna. Vrlo uvjerljivo, s ogromnom prednošću i pred listom aktualnog župana i pred ostalim listama. Više bi trebali zabrinuti oni koji nisu prešli prag na ovim izborima. I prema tome ovim okolnostima ovo je vrlo jasna i vrlo čvrsta pobjeda. Vidjet ćete s vremenom da će većina i tih birača i ljudi koji danas podržavaju župana se vratiti u onaj politički spektar u kojem pripadaju, a to je Hrvatska demokratska zajednica. Potop je doživio SDP. Od izabrana 3 zastupnika na prošlim izborima, jedan je prešao u nezavisne, a na ovima su izgubili preostalu dvojicu. Ne prebacujući odgovornost ni na koga, kao odgovorna osoba koja je u stranci od njezinog osnutka, preuzimam cjelokupnu odgovornost za neostvareni rezultat, te se povlačim s mjesta županijskog predsjednika SDP-a Ličko-senjske županije. Popularnost na nacionalnoj razini Živi zid nije uspio preslikati na lokalnu, pa za potpuni fijasko okrivio birače. Birači, velik dio njih, nisu u stanju čitati, pa traže od članova biračkog odbora da im pročitaju imena sa izbornih lista. Neki su slijepi, neki polusvjesni, većina jedva pokreće. Nemoćni. Za njih osim HDZ-a i Dade nitko i ne postoji. Neki se čude kako to da Dado i HDZ ne idu skupa. Prvi put čuju da su se razišli. Za nove stranke nikad nisu čuli. Je li Lika na putu prema političkoj stabilnosti ili slijede novi potresi? Prvi test bit će proračun staroga župana u novoj skupštini. Mila Moralić, N1, Zagreb. Idemo sada uživo do Gospića gdje nas čeka naša Katarina Brečić. Katarina, vidjeli smo kako to izgleda dan poslije u Ličko-senjskoj županiji, a kako je izgledala izborna noć u stožerima u kojima su bile naše kamere? Bilo je itekako veselo i u jednom i u drugom stožeru, i u HDZ-ovom i u onom izbačenog HDZ-ovca i župana Ličko-senjskog Darka Milinovića, no ne u isto vrijeme. Veselje u stožeru Darka Milinovića krenulo je već oko 19 sati prije objave prvih nepotpunih rezultata. Bilo je i hrane i pića i vidljiv osmijeh na licu Darka Milinovića, a onda kada su objavljeni prvi rezultati, točno se vidjelo da je razočaran, da je možda očekivao da će bolje proći na ovim izvanrednim izborima. S druge strane, u HDZ
HDZ-u do objave prvih rezultata vladala je potpuno mirna atmosfera u HDZ-u. Nisu htjeli niti reći koliko svojih simpatizera i članova očekuju u stožeru, no kada su objavljeni ti rezultati, tada je krenulo i pjesma, pogotovo kada je nositelj HDZ-ove liste Marijan Kustić stigao u stožer. Pala je i bakljada ovdje u Gospiću, a najbolje trenutke sinoćnje izborne večeri pripremila je Matea Dominiković. Vi ste snaga, idemo dalje u sljedeće pobjede. Nakon uvjerljive pobjede, barem kako to kažu iz HDZ-a, Kustića je ponijelo. Dok su se njegovi istomišljenici častili, njemu su ruke letjele u zrak. A na njima nigdje sata od 40.000 kuna, kojeg je zaboravio prijaviti u imovinskoj kartici. Snaga s obje strane Velebita ipak se prepolovila. 2017. HDZ s Darkom Milinovićem osvojio je 14.000 glasova, bez njega oko 7. Neki će reći bio je to HDZ protiv HDZ-a. Moram naglasiti da postoji samo jedan HDZ i to je onaj koji vodi predsjednik Andrej Plenković na nacionalnoj razini. Na početku večeri i u stožeru Milinovića tone hrane. No kako je vrijeme odmicalo, nestajala je i hrana i osmijeh s lica Darka Milinovića. Ubrzo se primio mobitela. Nazvao sam upravo prije 5 minuta Marijana Kustića i čestitao mu na izbornoj pobjedi. A je li bio razočaran? Nije, nazvao me samo i rekao da čestita na pobjedi. No ako to nije želio priznati političkom protivniku, jest novinarima. Ja sam očekivao bolji izborni rezultat i tu nema dileme. Ja sam valjda s ovim rezultatom dokazao da sam tom HDZ-u davao 20% izbornog uspjeha. Uz Kustića je bio i predsjednik ličkog HSS-a, poznat po silnim pohvalama premijeru Plenkoviću u predizbornoj kampanji, s kojim je jednako nastavio i u izbornoj noći. Premijerovi neki potezi su nama, ruralnim područjima, donesli dodatna financijska sredstva. Porezno izravnanje, moj izborni proračun, reću vam samo na općini Brinje, porasla za neki 25%. Ja i gospodin Beljak se dosta razilazimo u mišljenju, prema tome on sam zna najbolje šta mu je činiti. A ispred HSP-ovog stožera bakljada. Pa kako neće, ovo je ponovni uzlet Hrvatske stranke prava i ovo je jedna simbioza inteligencije i poduzetništva. Netko će se morat nama prikloniti. To sigurno tvrdite, vidim. Da, kako i sa ponosom. A što biste ipak tražili za uzvrat ukoliko se vi morate nekom drugom priključiti? Jesu li to funkcije, jesu li to sredstva za nove projekte? Ja kao prvo nisam uopće trgovac. Kao što se i pretpostavljalo, ovo su bili izbori u kojima su se svi proglasili svojevrsnim pobjednicima. Matea Dominiković, N1 Zagreb. Katarina, za građana je ovo ipak bio ponedjeljak kao i svaki drugi. Što oni kažu na rezultate izbora? Pa građani nisu nešto ljutiti što su dali više od 1 milijun kuna za održavanje izvanrednih izbora. Većina onih s kojima smo razgovarali poručuju da su zadovoljni jer je HDZ pobjedio. Isto tako neki od ovih koji su zadovoljni što je HDZ pobjedio kažu nam da HDZ do sada i nije baš najbolje vodio županiju. Isto tako pitali smo i što ako dođe do novih izvanrednih izbora, ako će HDZ opet rušiti proračun, tada građani poručuju opet ćemo izaći na izbore. Jeste zadovoljni rezultatima izbora? Ja jesam. A ko nije, nek se žali. A hoće li opet doći do rušenja proračuna i novih izbora? Neće. Sad će koalirati, ja mislim, HDZ i Karlo. I HSP. Ali ostaje župan Milinović, izbačeni HDZ. A što, vidit će se. Ako ne prođe proračun, ići se na izbor, onda će pasti. Vodi li HDZ dobro u županiju u zadnjih 29 godina? Ne. Zato. Koliko su ljudi mladi zaposlili? Što radi u državnoj 6.000? Privatno 4.000, 1.000 u proizvodnji. Šta radi? Može li se u Ličko-senjskoj županiji zaposliti bez iskaznice HDZ-a ili poznanstva sa Darkom? Ne može. Ne može. Sad ne znam kako će biti dalje. Do sad nije moglo. Ba, nije daleko, nije ni pobjedije. Nije daleko, nije pobjedije. Da. A skovolirat će se unije, niko nije pobjedije. Važno da je prvi otpao, a onda drugima ćemo se sad boriti. Važno da je Darko Milinović otpao? Da. Loše je vodio županiju? Volio je previše sebe. Što da kažem, pa zadovoljna sam. HDZ je relativni pobjednik, je li to dobro? Ja mislim da jest. Jel HDZ dobro vodi županiju zadnjih 29 godina?
A koji sve stranke? Nekad bolje, nekad lošije. Pa mislim da su pokazali jedni i drugi svoju snagu i da bi konačno trebali poraditi na boljitku Ličko-senjske županije svi zajedno. Vodi li HDZ dobro zadnjih 29 godina županije? Pa procijenite sami. Mislim da je vrijeme za Liku da dođu bolja vremena. A zašto onda Lika ne bira promjenu, nego uvijek HDZ? Pa ne znači da su ljudi koji su pripadnici HDZ-a loši ljudi. Samo treba malo promijeniti politiku. Dva tjedna uoči izbora u Ličko-senjskoj županiji, ministri su gotovo svakodnevno posjećivali Liku, tvrdili su da nisu u kampanji, nego da se radi o ranije dogovorenim projektima. A onda je na završenom skupu ovdje u Gospiću u petak premijer Plenković poručio da su ministri za stanovnike Like pripremili 1,1 milijardu kuna projekata i da je to za sve ovdje građane koji žive u Ličko-senjskoj županiji. A izbačeni HDZ-ovac i župan Ličko-senjski danas poručuje da očekuje da ta 1,1 milijarda sjedne na račun županije kao mala beba. Imamo sve to snimljeno, sva ta obećanja, pa ćemo to pratiti u predstojećem vremenu. Hvala Katarini Brečić koja se javila uživo iz Gospića. Osim u Ličko-senjskoj županiji, prijevremeni izbori jučer su održani i u Ogulinu, Iloku i općini Davor. U gradskom vijeću Ogulina pobijedio je SDP koji ondje ima i gradonačelnika, u Iloku nezavisna lista aktualne gradonačelnice Marine Budimir, a HDZ pobijedio u općini Davor. U Ogulinu će tako SDP samostalno moći formirati vlast, osvojili su 9 od 17 mandata u gradskom vijeću. Osvajanje 52,9% glasova u gradskom vijeću Iloka listi nezavisne gradonačelnice Marine Budimir donijelo je 9 od ukupno 15 vijećničkih mandata i također će samostalno moći obnašati vlast. HDZ je pobjednik na privremenim izborima za općinsko vijeće Davora, od 13 mandata izborio se za njih 7. Ostanite s nama u nastavku Dnevnika, još donosimo. Petak, dan D za brodogradilišta, vlada bi najkasnije tada trebala odlučiti hoće li se spašavati škverovi ili ne. Premijer dao naslutiti da je sve moguće. Čak 11 dana nakon tragedije i tek iz trećeg pokušaja Upravno vijeće Zadarskog centra za socijalnu skrb smijenilo je ravnateljicu Vesnu Burčul. Ministrica obitelji sada treba imenovati VD ravnatelja centra i vjerovatno ponovno raspisati natječaj na koji se prijavila samo ona. U međuvremenu troje ozlijeđene djece puštena su iz bolnice i s majkom su otišla na tajnu lokaciju. Tri glasa za, dva protiv i nakon tri sjednice Upravnog vijeća ravnateljica je smijenjena zbog teških povreda u organizaciji rada. Ravnateljica nije dobila otkaz, ona je samo razriješena s ove dužnosti, odnosno bit će razriješena s ove dužnosti, a sukladno zakonu ona ostaje na svojem radnom mjestu u Centru za socijalnu skrb. Smijenjena Vesna Burčul još je prošloga tjedna rekla da razrješenje i očekuje, no pred kamere i dalje ne želi, kao ni ministrica Nada Murganić koja je smjenu predložila. Sada odluku još mora i potvrditi. Po primitku prijedloga Upravnog vijeća Centra za socijalnu skrb Zadar o razrješenju ravnateljice Vesne Burčul, Ministarstvo za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku daće suglasnost. Imenovanje VD ravnatelja tek slijedi, a nepoznata je još i sudbina natječaja koji je raspisan prije slučaja PAG. Smijenjeno je ravnateljici, naime mandat ističe za 5 dana, a na natječaj se jedina javila. Pa o tome ćete čuti onda kad Upravno vijeće bude o tome raspravljalo, ja vam samo o tome ne mogu ništa reći. Jutros djelatnici socijalne skrbi nisu prosvjedovali kao tri puta prošloga tjedna. Upozoravaju na probleme u sustavu u kojem dodaju sindikati, niti ne želi raditi mnogo ljudi, pa se pitaju hoće li uopće i biti drugog kandidata za vođenje zadarskog centra. Odgovorna funkcija, sami time što rade sa najrizičnijom skupinom, znači ljudi koji su u teškim položajima, a kao što ste vidjeli i prošle godine je bilo jedan natječaj, danas se isto javila jedna, sad ne znam ko će uzeti to na sebe. Upravna priča tako završava, no ona stručna još nije gotova i dalje se čeka nalaz nadzora komore. Iz razloga što dio socijalnih radnica nad kojima je naložen stručni nadzor više ne rade u Centru za socijalnu skrb Zadar, tako da smo njih, konkretno jednu kolegicu trebali izvan centra dobiti na razgovor i dobiti njenu izjavu. 11 dana od stravičnog čina oca na Pagu, najteže ozlijeđena djevojčica oporavlja se u zagrebačkoj bolnici. No troje djece otpušteno iz one zadarske u pratnji majke i socijalnog radnika na lokaciju koja se od javnosti krije zbog zaštite djece. Nažalost, to je malo duže potrajalo, ali u principu kako je ova najstarija djevojčica bila ipak malo teže
odnosno najteže ozlijeđena od svih, ipak smo je malo ostavili malo duže da budemo apsolutno sigurni da je sve u redu sa njom. Za to vrijeme u zatvorsku bolnicu u Zagrebu prebačen je otac gdje čeka vještačenje kojim se treba utvrditi njegova ubrojivost. Ispitana su dosta 3 svjedoka, a djeci koju je bacao s 5 metara visine dodijeljen je odvjetnik po službenoj dužnosti. Da, djeca imaju prava kao oštećenici, sva prava koja imaju, imovinsko-pravni zahtjev postavljati i tako dalje. Pitanja koja će postavljati opunomoćenik i tako dalje, da se utvrdi pravo stanje u ovom kaznenom predmetu. Istovremeno, grad Pag i dvije susjedne općine zbog nezadovoljstva organizacijom zdravstvene i socijalne zaštite Paga prošloga tjedna zatražili su sastanak s premijerom, no potvrđeno nam je da ih planira primiti ministrica Murganić. Vanja Kranic, N1, Zadar. Uoči sutrašnjeg ročišta na Riječkom trgovačkom sudu na kojem se odlučuje o stečaju 3. maja kao i sastanka koalicijskih partnera, u Zagrebu su se sastali ministar gospodarstva, uprava i sindikati Uljanika i 3. maja te strateški partner Tomislav Debeljak. Nije postignut nikakav dogovor, ali je barem dogovoren rok nakon kojeg više nema dalje. Sve je pratio za N1 Ivan Skorin koji je u Ministarstvu gospodarstva. Ivane, kada ćemo konačno znati što će biti s brodogradilištima? Pa ovaj tjedan bi konačno trebali znati odgovor na to pitanje. Naime, više razloga, postoje one manji dijelovi ove priče i onaj globalni cijeli dio. Upravo smo doznali neke od tih odgovora kada bi trebali doznati točan odgovor kako će izgledati budućnost brodogradilišta. Prije nekih sat vremena kada su izjave ovdje dali novi strateški partner Tomislav Debeljak, vlasnik Brodosplita, ministar gospodarstva Darko Horvat, ali i predsjednik uprave Uljanika Emil Bulić. Naime, ono što se događa, kao što si rekao, sutra je ta odluka na Trgovačkom sudu u Rijeci o tome hoće li sam 3. maj ići u stečaj. Ono što smo doznali od ministra gospodarstva sada je da će on predložiti i da će iznijeti pred sutkinjom sve razloge zbog kojih ne treba ići u stečaj i zavjerovati je da se ni sutra neće dogoditi taj stečaj 3. maja. Jedan od tih razloga glavnih, kako ga je nazvao ministar Horvat, je upravo taj dogovoreni Rescue Aid kredit. To je jedan novi kredit koji se nije do sad spominjao. Ne zna se točno u kojem iznosu bi trebao ići, ali to je upravo taj kredit kojim bi se trebalo jamčiti dovršetak određenih brodova kao i same plaće radnicima. Naravno, još uvijek ne znamo puno o tome kreditu, a nisu nam danas otkrili upravo niti spomenuti glavni akteri. Svi imaju dobru želju i namjeru da se uđe u proces restrukturiranja i zajednički je prijedlog današnjeg dana, a mogu reći da se i s time slažem, da se ide prema novom Rescue Aid kreditu, prema kreditu koji će osigurati međufinanciranje, koji neće opteretiti u ovom trenutku državni proračun, niti likvidnost strateškog partnera. Dakle, u ovom trenutku strateški partner ima dobru želju i namjeru da sa svojim likvidnim sredstvima od preko 35 milijuna eura participira u stvaranju boljeg i održivijeg Uljanika. Sljedeća sjednica vlade će dati određena rješenja, bez obzira, odnosno odluku, bez obzira da li ona bila pozitivna ili za radnike, odnosno sindikate, negativna. Razlika između stečaja i restrukturiranja, ako dobro svi zapnemo, ona je vjerojatno relativno mala, možda nekakvih oko milijardu kuna razlike da li ide u stečaj ili ne, van nekih socijalnih stvari itd., nego baš direktno utjecaj na državni proračun. A ako gledamo da ćemo mi kao strateški, davni strateški partner Brodosplit i Fincantieri odraditi barem ono što smo odradili u Brodosplitu, onda je tu računica čista da je apsolutno pozitivna i zato smo i dali ponudu sve skupa. Htio bi poslati snažnu pozitivnu poruku jer smo dobili uvjerenje da će ovaj tjedan biti donesena odluka. Znači, radi se sve u pravcu da se izbjegne bilo koji insolvencijski postupak. Svojim smo poslovnim planovima dokazali da imamo opstojnost, da imamo budućnost u hrvatskoj brodogradnji. Na temelju toga donešena je odluka da se ide u pravcu, pardon, staviti na razmatranje vladi donošenje pozitivne odluke o osvajanju Rescue Aida i u izradu programa restrukturiranja. Ne mogu poslati informaciju radnicima kada će dobiti neisplaćene plaće, a bez koje oni definitivno ne mogu više čuvati svoje radna mjesta i čuvati brodogradilište, kako u 3. maju, tako i u Uljaniku. Ono što je nam je bio prije svega cilj danas na sastanku i sa upravom i sa mi predstavnicima ministarstva i sa strateškim partnerom, doista
dobiti njihovo zajedničko stajalište, da li se u restrukturiranje ide ili se ne ide. Ivane, čini se petak je taj dan. Vidjeli smo i da ministar kaže kako svemu ne može odlučiti on sam, nego da će to učiniti vlada. Prije ovoga sastanka bila je zanimljiva izjava premijera iz koje se da iščitati da je sve moguće ovih nekoliko dana. Da, premijer nije rekao prije ove izjave Darka Horvata u kojoj je rekao da je on za restrukturiranje, za tu opciju. To je također prvi put da smo to čuli tako direktno od Horvata. Dakle, prije ove izjave Plenković nije rekao da je on za restrukturiranje. Rekao je da će vlada odabrati opciju koja je realna. Naravno da će se o tome razgovarati sa koalicijskim partnerima. Kao što smo već čuli u današnjem dnevniku, taj sastanak sutra s koalicijskim partnerima je u podne. Vidjet ćemo kakav je stav koalicijskih partnera o tom restrukturiranju. No, ne samo koalicijskih partnera, već smo čuli i brojne priče o tome da se unutar same vlade stvorio određeni sukob između Ministarstva gospodarstva i Ministarstva financija, konkretno između ministra Horvata i ministra Zdravka Marića po ovome pitanju treba li uopće država dalje sudjelovati u ovome. Također ono što smo danas doznali je da je usuglašen taj stav između Ministarstva gospodarstva i Tomislava Debeljaka da bi stečaj koštao otprilike jednako kao i sam ulazak u restrukturiranje. To je nešto što se tek nagađalo prije, što je nešto što je Tomislav Debeljak jedini spominjao do sad. Evo, sada je usuglašen taj stav. Predlažem da poslušamo izjavu premijera Plenkovića upravo o ovoj temi. Prilagodba hrvatskih brodogradilišta novim uvjetima mora biti takva da uspiju se održati na tržišnim osnovama, a mi ćemo donositi odluke nakon svih analiza i onoga što je realno i dobro i odgovorno za naše porezne obveznike i za naš državni proračun. Za kraj treba samo spomenuti ono najvažnije pitanje koje se vjerojatno svi porezni obveznici pitaju u proteklih pola godine kad god se spomene Uljanik, koliko će to sve mene koštati. Za sad, iako smo to već uistinu puno puta pitali i Ministarstvo gospodarstva i predstavnike samih radnika Uljanika kao i predstavnika uprave Uljanika, nemamo taj konkretan odgovor. Ne zna se koliko bi to koštalo i za sad eto tek treba vjerovati na riječ svima tim glavnim akterima koji nas uvjeravaju da bi trošak stečaja koštao isto porezne obveznike kao i trošak ulaska u restrukturiranje. Za sad nemamo točne podatke, točno po stavkama što bi to točno toliko puno koštalo. Recimo još jednom, to je cifra od 8 milijardi kuna. Samo da te analize što brže završe i zbog radnika i zbog poreznih obveznika, pa da doznamo što će biti s brodogradilištima. Početak, vjerujem, sutra na već spomenutom koalicijskom sastanku. Ivan Skorin javio se uživo iz Ministarstva gospodarstva. Katolička crkva u Koruškoj ne namjerava odgovarati na reakciju Hrvatske biskupske konferencije na uskraćivanje dozvole za održavanje ovogodišnje mise na Lojbaškom polju pored Blajburga, priopćila je nadležna dijeceza Gurk. Glasnogovornik Matijas Kapeler rekao je kako je tamošnja katolička crkva bila iznenađena tonom reakcije na neizdavanje dozvole, a predsjednik Hrvatskog sabora Gordan Jandroković sastao se s prva dva čovjeka HBK nad biskupom Želimirom Puljićem i biskupom Petrom Palićem. Šef sabora dijeli neslaganje HBK s odlukom Koruške katoličke crkve. Zaključeno je kako će se nastaviti s daljnjim dogovorima da bi se dostojanstveno obilježilo sjećanje na žrtve Blajburgske tragedije. Podsjetimo, katolička crkva u Koruškoj skratila je u petak dozvolu za održavanje ovogodišnje mise u sklopu komemoracije. Odluka je obrazložena političkom instrumentalizacijom skupa i nedovoljnim distanciranjem od fašističkog svjetonazora. HBK je s odlukom izrazila duboko neslaganje. Iz počasnog blajburgškog uvoda poručili su da će se o zabrani mise oglasiti u srijedu, a do tada očekuju nove informacije od HBK. Sve je komentirao i bivši predsjednik HDZ-a Tomislav Karamarko na Facebooku, pitavši se tko to zabranjuje hodočastiti nevino ubijenim Hrvaticama Hrvatima i mnoštvo ubijenih ljudi različitih nacionalnosti i vjeroispovijesti koji su umrli mučeničkom smrtu od zločinačke ruke u svojevrsnom genocidu, čije ishodište na Blajburgu predlaže i Dan nacionalne žalosti jednog dana u svibnju. To je pitanje koje je na dnevnom redu prije svega između Hrvatske biskupske konferencije i
biskupije, dakle u Koruškoj, kao i austrijske biskupske konferencije. To je po meni pitanje između dviju crkava. Ukoliko nešto možemo pomoći u vezi te teme, mi smo tu spremni. Vi znate da je Hrvatski sabor i pokrovitelj komemoracije na Blajburgu, to će tako i ostati. Ono što u svakom slučaju želim otkloniti, to su nebulozne teze, izrazito zlonamjerne, bezobrazne do mjere koje još nismo vidjeli, koje se plasiraju u nekim krajnje desnim krugovima o tome da eventualno vlada ili ja osobno snosi bilo kakvu odgovornost i da li smo čak nešto i lobirali u tom pogledu. Ja osobno već nekoliko godina zagovaram da bi komemoraciju trebalo držati negdje u Hrvatskoj. Blajburg je samo jedna od lokacija gdje su poubijeni ljudi. I tu po meni komemoraciju trebalo bi držati u Hrvatskoj, a ovo možda i ubrza da se to dogodi. Se moraju poštivati, jako mi je čudno i protivim se tome. Smatram da se misa treba održati, da se uvijek održavala i mislim da je to jedna pogrešna odluka i ja vjerujem da će se o tome još biti govora. Šesteročlana delegacija Europske svemirske agencije boravi ovog tjedna u Hrvatskoj. Predstavnici agencije na konferenciji koja je održana na Geodetskom, građevinskom i arhitektonskom fakultetu prezentirali su projekte i aktivnosti praćenja stanja zemlje, telekomunikacije, integriranih aplikacija, aktivnosti vezanih za globalne navigacijske satelitske sustave, svemirske tehnologije i one u području obrazovanja. Svoje djelovanje u spomenutim područjima predstavile su i hrvatske znanstvene organizacije, udruge i tvrtke. Budžet agencije za 2019. iznosi vrtoglavih 5,7 milijardi eura. Grane svemirskog sektora u Europi stvorile su više od 230 tisuća radnih mjesta, pa Hrvatska tu vidi svoju šansu. Na konferenciji su sudjelovali ministri gospodarstva i obrazovanja s porukama da treba ubrzati pridruživanje Europskoj svemirskoj agenciji i otvoriti prostor za inovacije. Vi znate da smo mi sporazum s Europskom svemirskom agencijom o suradnji potpisali prošle godine u veljači. U međuvremenu je Sabor to potvrdio i ono što bismo mi željeli da iskoristimo ovu fazu kako bismo unaprijedili i naš ekosustav inovacije u Hrvatskoj, ali i suradnju industrije, istraživačkog sektora, škola, a također i ubrzali ovaj postupak pridruživanja znači Europskoj svemirskoj agenciji. Mislim da i mi spram svih ovih događaja koje smo danas organizirali, danas ovdje susret sa ljudima iz Europske svemirske agencije, a nakon toga i Nacionalno inovacijsko vijeće koje nam je pripremilo jednu vrlo interesantnu, tematski interesantnu konferenciju. Mislim da je ovo najbolji do sada pokazatelj umreženosti akademske zajednice i realnog poduzetničkog sektora i hrvatske industrije sa željom i namjerom da se politika, odnosno industrijska politika, poduzetnička politika u Republici Hrvatskoj konačno počne mijenjati, jer ne uspijemo li uhvatiti korak sa novim tehnologijama i novim industrijama, mislim da nemamo šanse. Prema podacima Svjetske zdravstvene organizacije, rak će uskoro postati najčešći uzrok smrtnosti u Europi, a najveći ubojica je karcinom pluća. Ključ uspjeha borbe protiv te bolesti je u ranom otkrivanju. Hrvatska za sada ima loše rezultate, zbog čega uskoro kreće program ranog otkrivanja raka pluća. Svake godine u Hrvatskoj od raka pluća oboli oko 3000 ljudi, a izgledi za borbu protiv te bolesti nisu dobri. Petogodišnje preživljenje pacijenata u Hrvatskoj je ispod 10%. To nas svrstava na samo dno ljestvice europskih zemalja. Svi terapijski postupci u pravilu mogu produžiti život za godinu, dvije, tri sa ovim novim targetiranim terapijama 4 ili 5, ali ne nude izlječenje. Jedino izlječenje od karcinoma pluća je moguće ranom diagnostikom i ranim operativnim zahvatom. Istraživanje The Economist Intelligence Unita o raku pluća koje je provedeno u 13 europskih zemalja pokazalo je da najbolje rezultate u borbi protiv raka imaju one zemlje koje ulažu u prevenciju. Važno je naglasiti da ni jedna država nije poviše 20% preživljenja, što je izrazito nisko u usporedbi s karcinomom dojke i prostate. Petogodišnje preživljenje u Americi je oko 15 do 20%, u Velikoj Britaniji 10%, a u Hrvatskoj tek oko 6%. Da je preživljenje od raka pluća u Hrvatskoj nisko, svjestan je i ministar Milan Kujundžić. A jedan od
najozbiljnijih razloga je kasno postavljanje dijagnoze i u tome smislu smo krenuli sada s pripremom za screening otkrivanja u ranoj fazi karcinoma pluća i vjerujemo da ćemo time uz terapijske oblike napraviti određene pozitivne pomake i smanjiti smrtnost. Već od svibnja liječnici obiteljske medicine će na preventivne preglede upućivati rizičnu skupinu pušača starijih od 50 godina. Krenut će u 10 velikih gradova u Hrvatskoj, tako da ćemo omogućiti svim našim građanima da u krugu od 50 km imaju pristup CT uređajima niske doze zračenja kroz koje će se raditi takav nacionalni program. Akademik Samardžija dodaje kako su u Hrvatskoj u ovom trenu dostupni svi lijekovi kao i u drugim zemljama EU, ali ograničena je primjena imunoterapije koja je u ovom trenutku dostupna za 30 do 40% oboljelih. Do kraja godine imunoterapija bi trebala biti dostupna svima. Tina Kosor Giljević, N1, Zagreb. Gledate Dnevnik N1 u nastavku emisije Još donosimo. Odlučujući tjedan za Brexit, sutra prvo u nizu glasovanja, izlazak sa ili bez sporazuma ili bez njega ili odgoda. Pronađene su obje crne kutije putničkog zrakoplova Boeing 737 MAX 8 koji se srušio nedugo nakon polijetanja iz Addis Abebe. U nesreći je poginulo svih 157 putnika i članova posade. Vađenje tijela iz olupine i dalje traje. Putnici su bili državljani iz više od 30 zemalja. Među njima bilo je i liječnika i humanitarnih djelatnika UN-a te drugih međunarodnih organizacija. Ethiopian Airlines poznat je kao pouzdana kompanija, let je bio vrlo frekventan jer je Addis Abeba i centar Afričke unije kao i brojnih međunarodnih organizacija u Africi. Kompanija je objavila da do daljnjeg prizemljuje svoju flotu Boeinga, a nakon nesreće u Etiopiji Kina je naložila svojim zrakoplovnim tvrtkama da do 18 sati obustave letove istog tipa zrakoplova. U listopadu prošle godine, podsjećam, srušio se isti tip aviona indonezijske kompanije Lion Air. Više od 1000 alžirskih sudaca reklo je da će odbiti nadgledati izbore sljedećeg mjeseca, bude li se na njima natjecao predsjednik Abdelaziz Bouteflika, što je jedan od najvećih udaraca bolesnom vladaru od početka prosvjeda prije više od 2 tjedna. Suci su u izjavi dodali da će osnovati novi savez. Bouteflika se vratio u Alžir u nedjelju nakon liječenja u Švicarskoj. Deseci tisuća ljudi iz svih društvenih slojeva prosvjeduju već 3 tjedna protiv njegove odluke da se kandidira na izborima u travnju 5. put. Prosvjednici su odbili njegovu ponudu da ograniči mandat ako pobjedi na izborima kako bi se otvorio širi dijalog o institucionalnim, političkim, socijalnim i ekonomskim promjenama. U dosad najjasnijim naznakama da su generali na strani prosvjednika, načelnik glavnog stožera rekao je da vojska i narod imaju ujedinjenu viziju budućnosti, objavila je državna televizija. U istočnoj Siriji noćas je počela ofanziva za oslobađanje posljednjeg dijela teritorija pod kontrolom boraca takozvane Islamske države. Noćno nebo kod Baguza parali su bljeskovi artiljerijske vatre. Ovo je već 3. pokušaj sirijskih demokratskih snaga koje djeluju uz pomoć američkih zračnih napada da očiste sirijski teritorij od boraca pod crnom zastavom. Britanski zastupnici sutra će ponovno glasovati o tome podupiru li ili ne sporazum o Brexitu. Samo 18 dana do službenog datuma izlaska, Europska komisija kaže da do glasovanja neće biti nikakvih promjena, jer s Theresom May nije dogovorena nikakva promjena već postojećeg sporazuma. Premijerka stjerana u kut i kod kuće i u Europi apelira na zastupnike. Poduprite ga i Britanija će izaći iz Europske unije. Odbacite ga i nitko još ne zna što će se dogoditi. Možda nećemo još puno mjeseci izaći iz Unije. Možda izađemo bez zaštita koje je taj sporazum predviđao. A možda i nikada ne izađemo. Jedino sigurno je da će nesigurnost trajati. Oni koji su je držali većinu da vlada ne padne, sjevernoirski unionistički dup i euroskeptična frakcija njezinih konzervativaca, kažu premijerkin dogovor će i ovaj put biti odbačen. Izaslanstvo britanske vlade na pregovorima u Briselu tijekom vikenda nisu se pomakli s mrtve točke, niti su dogovorili neke nove ustupke ili promjene.
Nisu dogovoreni novi sastanci na političkoj razini, ali smo u kontaktu. Komisija je predložila nova jamstva da će klauzula o granici, ako se upotrijebi, biti primijenjena privremeno. Predani smo sve učiniti da postignemo sveobuhvatan sporazum koji zamjenjuje takozvani backstop. U tranzicijskom periodu spremni smo otvoriti alternativne aranžmane i naći se s britanskim pregovaračima, no sada je sve na britanskom parlamentu i tome da ratificiraju sporazum prije 29. ožujka. Bude li sporazum već odbačen u siječnju ponovno odbijen, zastupnici će u srijedu glasovati o napuštanju Unije bez sporazuma. Odbio li i taj no deal Brexit, u četvrtak će pak glasovati o odgađanju Brexita. Ako je pitanje backstopa sada postalo jedinom preprekom, Brisel je obećao da bi mogao ponuditi pravno obvezujuću izjavu u kojoj bi se potvrdilo da je to samo privremeno rješenje. Ivana Dragičević, N1. Vrijeme je za vrijeme. Vremensku prognozu donosi nam Teja Blažević. Lijep pozdrav, dragi gledatelji. Zima se vratila. Sjeverno strujanje vidimo sve dominantnije. Transportira hladan zrak sa sjevera Europe. Temperature padaju doslovno iz sata u sat. Jutros je u mnogim područjima bilo toplije nego što je to u ovim trenucima. Stanovnici Oguli, na primjer, radi probudili su se na 12, što je više nego aktualnih 3. U noći će broj stupnjeva biti još i niži, negativan u sjeverozapadnoj unutrašnjosti, gdje će oborina ipak postupno prestajati. Drugdje na kopnu još noćas padat će kiša i snijeg u gorju. Zimski će biti dojam i duž Jadrana, gdje će kišiti i grmjeti, što osobito vrijedi za Dalmaciju. I sutra će još na jugu Jadrana prije podne biti oborine, moguće i na istoku zemlje kao i u gorju, gdje još rano ujutro može pasti i nešto malo snijega. Ipak veći dio sutrašnjeg dana bit će uglavnom suh i pretežno sunčan. Iako će nas sutra obasjavati sunce, dojam će biti zimski, kako će puhati vjetar sjevernog smjera, jak i olujan, osobito na moru, gdje će dominirati bura i tramontana. Vjetrovito će biti i unutrašnjosti, koju će hladiti sjeverac i sjeveroistočnjak slabim do umjerenim intenzitetom. Kako strujanje definira temperature, one će u noći i jutro biti, vidimo, uglavnom u rasponu od minus 2 do 2, više naravno duž obale od 3 do 7. Sutra će maksimalan broj stupnjeva biti pretežno od 7 do 12, što je prohladno i to mnogo više nego što bi to trebalo biti u ovo doba godine. Zimski će biti dojam i u nastavku tjedna. Srijeda će, vidimo, biti dijelom sunčana, ali prema kraju dana očekujemo jačanje južine i novo pogoršanje. Promjenom u strujanju sa južnoga na sjeverno u noći na četvrtak kiša će ponovno prelaziti u snijeg u gorju, dok će u nizinama uglavnom kišiti. Petak bi trebao biti uglavnom suh, vidimo, dijelom sunčan i vremenske prilike postupno će biti ugodnije. Bilo je to sve u Dnevniku N1. Sljedeći je na rasporedu u 22 sata. Za vas ga priprema kolegica Anka Bilić-Keserović. Ostanite informirani uz naš portal n1info.com, društvene mreže, mobilnu aplikaciju. Hvala vam. Ostanite uz program N1.